Zašto prosvjedujemo u Savskoj 66? Išli smo na bojišnice bez kalkulacija, nismo vodili svoj privatni rat. Ginuli su hrabri, tisuća ih je nestalo, zemlju su nam razorili. Najbolji sinovi i kćeri izgubili su zdravlje i ostali invalidi. Hrvatski narod zaustavio je srpsku agresiju i oslobodio Hrvatsku. Umjesto slobodne i bogate države, političke elite svojom su nesposobnošću i lopovlukom učinile Hrvatsku državom u kojoj je vojska nezaposlenih, u kojoj mladi nemaju budućnost. Radnici rade bez plaća. Umirovljenici su na rubu gladi. U Hrvatskoj je ovršnim zakonom blokirano 322.500 ljudi. Ne želimo takvu Hrvatsku. Danas se borimo za Hrvatsku u kojoj ljudi ne žive u dužničkom ropstvu radi tuđih interesa. U kojoj seljaci hrane svoje obitelji. U kojoj hrvatski ribar živi od mora. U kojoj nećemo biti razbaštinjeni od svoje imovine i djedovine. Živimo za Hrvatsku, demokratsku i europsku, a ne region. Hrvatska u kojoj neće biti žrtve bez počinitelja. U kojoj ćirilica neće biti politička poruka okupatora, nego pismo Hrvatskoj odanih građana. U kojoj neće biti agresije bez agresora. Mi invalidi Domovinskog rata, zato smo ovdje. Želimo državu u kojoj ćemo kao branitelji biti ponosni, a ne krivo interpretirani. Državu u kojoj svatko ima pravo na život dostojan čovjeka. Dom mora biti utvrda obitelji i njegovu nepovredivost nitko nema pravo narušiti. Budi i ti ponosan, budi dostojanstven, budi Hrvat. Pozivamo te, izbori se za svoja prava, budi korak u budućnost. Pridruži nam se na skupu zajedništva 2. svibnja 2015. godine u Zagrebu.